Dobar dan, evo javljam se iz Lonskog polja. S nama je danas gospodin... Miško Šklempe, predsjednik Središnjeg saveza uzgajivača hrvatskog hladnjačanog konja. Tako je, i sa nama je također i čovjek... Slaven Kolarić, voditelj uzgojnog programa pri Središnjem savezu hrvatskog hladnjačanog konja. Dolazimo u selo Donja Gračanica. Ovdje su čelni ljudi ovoga Središnjeg saveza hrvatskog hladnokrvnjaka, predsjednik i voditelj uzgoja. Koliko vi imate, koliko vi trenutno u vašoj udruzi imate konja? Odnosno u cijelom savezu, ajmo reći. U savezu je neki 7000 grla, kod 1050 uzgajivača. To je odlično. To je ono o čemu mi brinemo, skrbimo. Znači imamo 4 profesionalna djelatnika koji rade označavanje, vođenje matičnih knjiga, dok je predsjedništvo volontirao. Gdje su konji? 480 hektara i to je... Pol baraga, to tak. U vodi? Skroz. E, super, to nam treba, idemo onda dok ne prejde van. I to je ograđeno sa... Veli ovaj stočar da su konji... Da. Otišli na kupanje, evo ga. Gledaj ovo šta je ovo. E, ovo je konji. Lonsko polje. To je sad pogled. To je Lonjsko polje. Inače voda dođe skroz ovdje, mi smo na nasipu, znači dođe nam ravno sa ovim nasipom. Tu gdje konji pasu, tu je 4 do 5 metara vode. Budemo tu malo išli van, ha? Ne, budemo prešli dole, se budemo se mi spustili među njih. Među njih. A kak su dečki ovoga, jesu divlji onaka dođete kao? Ne, sad će oni doći svi među nas. Sve će doći, joj, ja dočekam to s njim. Koliko ih ima, ne mogu vjerovati. Znači, gdje se sad, dečki, gdje se sad mi točno nalazimo? Lonjsko polje ispod mjesta zajednice Donja Gračanica. Znači, to je pašnjak od mještana Donje Gračanice. Meni je ovo predivno kao, recimo, nekom, ajmo to tako nazad, posjetniku, turistu. Pa tu su životinje skroz slobodne. Znači, apsolutno, i pitome možete biti među njima, uživati. I jučer smo imali jedan razred, djece ovdje su bili, pa djece nisu se dali. Znači, najbolji mogući uvjeti. Apsolutno. Prirodnije ne može. Da. Kako je vaše iskustvo izlaganja vašeg rada i truda na Bjelovarskom sajmu? Pa gledajte, ja sam od prvog dana i većina nas je od prvog dana, znači od prvog sajma, stalno smo bili sa konjima. Da. I taj dio, mi imamo zapravo sva pozitivna iskustva, jer jednostavno em smo prepoznatljivi, em taj dio sajma je... Sa njim smo rasli, raslo je i konjogojstvo. Ako se vratimo nazad kroz sve te godine, i mi smo bili onda počeli označavati konje, počeli smo provoditi selekciju. Vi označujete konje, ali tako je. Znači, to je za cijelu Hrvatsku. Tako, za pasminu hrvatskih hladnokrvnjaka, za cijelu Hrvatsku. Idemo malo snimiti životinje, pa ćemo dalje. Ajde, ja ću malo pozdrav. Može. Evala ne! Evo, dolazi. Evala ne! Kada smo u Jurassic Parku? Ali imam ogromnu toljaku. Kako se zove naša? Kako se boje štapa? Boje se štapa moguće, da. Ništa se ona ne boje. Ne, a? Ne. Šta je osipa kukom? Da završem bika, recimo. Malo bijelog soli. Da. Dajte malo bijelog, evo svi dođu na bijelo. A to je za rogove dobro, tak? Sol je dobro, da. Evo, jedna stara domaća kravica. Kako se zove? Ovo je mlada ono što? Pa ne znam kako se zove, ali to je krava neke 15 godina ovoga i svake godine u Lonjskom polju. Ona uživa. I evo. Da. Ovo je jedan big. Malo me frka sad. Da, mene isto. Ja ću stati iza tebe. Staću ja iza svih. Ja ću stati iza svih. Čekaj da konja vidim. Čekaj. Evo ima konja. Drži. Nemamo soli. Totalno smo okruženi. Konji trebaju soli, a mi nemamo soli. Idemo tamo, gledaj, dečki imaju soli. Ne mogu vjerovati. Ovo će nas. Evo nas. Evo, ovo je jedna poznanska tipična kobila. Stari 15 godina. Ova? Ova alata ovoga kobila. 15 godina. 15 godina. 15 godina i dala je do sada 13 drebati. 13 drebati. 15 godina je stara, dala je 13 drebati. Mislim, meni ovdje je lijepo i ja ću ostati ovdje. Reći, kako se tebi sviđa? Prekrasno. Ne idem nikud. Nikud, da. Znači,
Ajmo reći, koliko ljudi brine dnevno o ovom svemu? Ovdje je ovih 1000 grla stoke, to je 9 vlasnika. 9 vlasnika je ovdje, 1200 grla. S tim da svaki brine o svojim grlima, obilaze i jutro popodne, preko noći, ovisno po potrebama. Ako se teli, ždrebi, zapravo, znači one se tu tele. Konstantna briga je. One se tu ždrebe, eto, treba, normalno kad imate mlada tele ili mlada ždrebe, imate više pažnje, morate biti prisutni. Dio ovih grla će biti prikazano na Bjelovarskom sajmu. Odavde, znači, dolaze... Dolaze grla tamo na... Tako, pa stusi, kobile sa ždrebanima, omice, zapravo, kod naš nas je uzgajivači, sve drže slobodno vani. I onda dan, dva ili tri prije dovedeš ga doma, opereš, očistiš kopito i sa tim idemo na sajam, je